Ogromna vlaga, garaža u raspadanju, pregorjele žarulje koje se više i ne proizvode, neprikladan pristup zgradi i još puno toga. Obišli smo nove zgrade u Mokošici. Stanari kažu kako je trenutno od svega najveći problem lift. Od 7. prosinca nije u upotrebi i već 3 mjeseca u ulazima 71 i 73 liftovi ne rade. U zgradama za osobe s invaliditetom. Treba li uopće dalje? A dalje se sve samo niže jedno na drugo. Garaža je poplavljena za vrijeme velike kiše, a voda se slijeva i dalje. A sva genijalnost gradnje stane u prekidač za svjetlo koje se mora dva put stisnuti i za paljenje i za gašenje. Plastične plafonjere su izgorjele, a u njima su stare nitne žarulje. Domouprava im je poručila kako bi bilo dobro da zapišu sve nedostatke koji zahtijevaju popravke. Društvo Domouprava Dubrovnik uredno je obavijestila nadzor i izvođača o nedostacima i potrebnim radnjama na zgradi i čekamo da navedeno izvrše i u što kraćem roku otklone novonastale probleme. Od izvođača Lavčevića se očekuje da pristupi popravcima do isteka garancije. Oni na novinarske upite ne odgovaraju, a grad priprema tužbu. Stanari mogu samo čekati, a u iste zgrade uskoro će useliti i mlade obitelji koje su prošle natječaj Dubrovačke stanogradnje. U cijeloj priči najnevjerojatnija činjenica da se za ove zgrade angažirao isti izvođač koji je stvorio probleme na POS-u 2 i već zaradio jednu tužbu od grada.